Od ove godine 16. rujna više nije samo spomendan oslobođenja Brodske vojarne. S obzirom da ove godine prvi puta obilježavamo Dan hrvatskih branitelja Brodsko-posavske županije, za isto događanje smo priredili niz sadržaja. Moram napomenuti da se ovo prvo obilježavanje Dana hrvatskih branitelja odvija pod visokim pokroviteljstvom predsjednice Republike Hrvatske i Ministarstva hrvatskih branitelja uz pomoć naravno Brodsko-posavske županije i gradova Slavonskog Broda i Nove Gradiške. Program započinje u četvrtak izložbom fotografije Darka Jankovića, ratnog fotoreportera. Iza toga slijedi literarna večer hrvatskih branitelja pod nazivom Hrvatski branitelji perom zamijenili puške. Program se nastavlja znači sljedeći dan u petak kada u večernjim satima organiziramo okrugli stol na temu Dan tenkista Republike Hrvatske i Dan topništva Brodsko-posavske županije. Javnosti je malo poznato da su tenkovske postrojbe Republike Hrvatske ustrojene upravo u Slavonskom Brodu, navodi Krznarić. Kako bi posjetitelji saznali što više o Domovinskom ratu, prikazan će biti i dokumentarni film o brodskim ratnim postrojbama. U subotu je središnji dio događanja koji započinje u jutarnjim satima cjelodnevnom likovnom kolonijom Berislavića i Slavonskog Broda, dok se paralelno u Novoj Gradišci održava komemoracija u spomen na 16 poginulih hrvatskih vitezova koji su stradali na taj dan 1991. godine. Nakon Nove Gradiške program se nastavlja u Slavonskom Brodu. Program službeni počinje u 15 sati svetom misom u crkvi Gospe Brze pomoći, nakon čega će se formirati svečani mimohod hrvatskih branitelja, hrvatske vojske i policije i građana koji žele sudjelovati u mimohodu koji će se kretati znači centrom Slavonskog Broda od crkve Širokom ulicom do Korza, točnije do spomenika hrvatskim braniteljima. Kojima će se odati počast polaganjem cvijeća i paljenjem svijeća. Nakon komemorativnog dijela održat će se i svečana akademija u kazališno-koncertnoj dvorani Ivane Brlić-Mažuranić. Za kraj, koncert Miroslava Škore na gradskom Korzu. Svi su dobrodošli. Ovim putem pozivamo sve žitelje, stanovnike Brodsko-posavske županije i šire. Posebice pozivamo sve hrvatske branitelje, bez obzira pripadaju li nekoj od udruga ili ne. Cilj nam je okupiti čim veći broj hrvatskih branitelja po uzoru na ostale županije diljem Republike Hrvatske koje taj dan obilježavaju na daleko dostojanstveniji način.